Dragi gledatelji, dobar dan. I ove subote u emisiji Automarket očekuje vas nešto novo, poučno i atraktivno. Ostanite uz nas. Novi Citroen C3 ispunio je dječačku želju Juraja Šebalja. Istražili smo koliko su korisni protupožarni aparati u automobilu. Donosimo svjetsku premijeru novog kupea Mercedesove E-klase. Ostanite s nama. Nikada ne treba odustati od svojih snova. Pravi primjer za to je naš Juraj Šebalj koji je uz novi Citroen C3 i malu pomoć vilenjaka ostvario svoju davnu dječačku želju. Slijedi nekoliko šarenih minuta. Francuzi su uvijek bili drugačiji kad su automobili u pitanju, a Citroen je bio još drugačiji od drugačijih. Uglavnom, meni pod bor, taman fino pred Božić, legao je novi C3 i danas ću ga testirati za vas. Podijelit ću s vama jednu frustraciju iz djetinjstva. Kad sam bio mali, stari mi nikad nije dao da crtam flomasterima po autu, zamislite molim vas. Ali ja sam danas uzeo klince iz kvarta, daću im flomastere i nek šaraju po novom C3 koliko god žele. Dakle, ovaj automobil će biti drugačiji od drugačijih od drugačijih. Crtat ćemo Djeda Mraza. Ne, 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 ne. Vilenjake. To možda i prođa. Crtat ćemo Saonice. Snjegovića. C3 se izgledom oslanja na novi Citroenov dizajn, pa više liči kaktusu i novom C1 nego svom prethodniku. Dizajn automobila je dopadljiv i robustan, a dodani su mu veliki plastični dodaci i 17 stolni kotači. Ono što je važno naglasiti da uz razigrani dizajn C3 dobivate isto tako i razigrane boje. Možete birati posebnu boju krova i boju karoserije. Mi imamo crveni krov, bijelu karoseriju. Barem smo imali bijelu karoseriju. To je to što se tiče vanjštine, a sad ajmo malo zagrebati pod lak ovog auta, odnosno pod poklopac motora. Ovdje je 1.2 benzinski motor sa 3 cilindra, a snaga se prenosi preko ručnog mjenjača. Iznutra je automobil također malo drugačiji, nekonvencionalna sjedala. Imaju dobre oslonce, iako se ovdje radi o automobilu sa osnovnom opremom, oslonci mi se čini da dobro drže tijelo u zavojima. Instrument ploča je zgodna, jako lijepo je sve napravljeno. Malo ću oprostiti u ovoj crnoj plastici jer u oko meni to ne upada nego ovi lijepi lakirani crveni detalji i ovako drugačiji materijal. Ono što je važno, možete birati posebno boju ovog detalja i vrstu ovog materijala i to je ono što je drugačije od ostalih. I sad ajmo na ono što je važno, a to je položaj za upravljačem. Citroen je tu uvijek briljirao, fino sam se uvalio u sjedalo. I prije što zatvorim vrata moram pohvaliti ručicu za zatvaranje vrata. Ona izgleda kao kod jedne skupe taške, potpuno drugačija. Zatvorim vrata da upalim trocilindraša i da vidimo napokon šta on može. C3 dolazi sa jednim interesantnim gadgetom, a to je kamera za snimanje. Preko mobitela ćete vrlo jednostavno upravljati sa slikom i sa videom. C3 u vožnji vrlo interesantan. Ovo je idealan auto za ljubitelje gadgeta. Čak i da biste promijenili temperaturu, morate ući u meni. Neko je ljubitelj toga, neko nije. Ja osobno to ne volim. Međutim, ljudi čim to vide, oni to obožavaju. Klinci, kako vam se sviđa ovaj veliki displej na autu? Mjesta straga nema baš previše, to je mana ovog modela. Ipak, s druge strane stražnjih sjedala nalazi se velik prtljažnik, veličine 300 litara. Novi C3 dolazi na platformi od 208, koja je poznata po dobrom ležanju. Kod tesnog auta, dobar ovjes namješten je na mekano i na udobno, tako da nije za sportske pothvate. Francuzi znaju napraviti priču o imidžu i sve je sjajno dok je to nešto uvrnuto i drugačije. Dakle, igraju se sa air bumperima, igraju se sa dizajnom, sa ovim nekakvim kockama, igraju se sa dvobojnom karoserijom, to je meni sve skupa sjajno. I sve je dobro dok se ne upliću previše u tehniku. E, ovdje mi se sviđa što se sa tehnikom nisu igrali. Dakle, klasična tehnika
1.2 trocilindarski motor sa običnim menjačem. Zvuk, i nije iskreno baš nešto najbolji, osjećam te vibracije trocilindraša i iskreno za ovu upotrebu sjajno. Grad, kuća, posao, dječji vrtić, škola, fenomenalno. A je li bolje 3 ili 4 cilindra? 4. 6. Svaka čast. 6 cilindara, dijete zna. Minjač je dobro poznati manualac koji se već godinama ugrađuje u Citroenove automobile. Iako je kroz godine unaprijeđen, još uvijek mu fali malo finoće pod rukom. Citroen je napravio jako dobar posao sa trojkom. Radi jako puno na imidžu i dobio ga je. Automobil je lijep, sviđa se ženama, djeci. Klinci, kakav je auto? Super! Kad neko pokaže prstom u njega, na vama je samo... Mislim, radi mira u kući, jel? Vrijeme je blagdana. Miri dobro. Pa ko je, a šta je sad? A cipelu. A šta je? Udurno nam je noga. Kada skrivite prometnu nesreću, nastalu štetu drugoj strani pokriva vaše osiguranje. No prilikom idućeg obnavljanja police gubite bonus koji ste dotad stekli. Zato uz HOK policu obveznog osiguranja ugovorite i HOK bonus garant. Tako u slučaju nastanka štete zadržavate svoje pravo na stečeni bonus, koji u narednoj osigurateljnoj godini ostaje nepromijenjen. Zaštitite se na vrijeme i budite bez brige. Sva vozila u vlasništvu pravnih osoba po zakonu su dužna imati vatrogasni aparat. I dok ga neki smatraju kao nužnost, drugi pak u njemu vide samo još jedan dodatni namet. Stoga smo odlučili istražiti o čemu je zapravo riječ. Zakon o sigurnosti prometa na cestama određuje kako vozila u vlasništvu pravnih osoba, ovisno o svojoj kategoriji, moraju biti opremljena s jednim ili više vatrogasnih aparata. Ne pridržavaju li se propisa, kazne mogu biti doista velike. Znači, zakon je predvidio čak 5 do 25.000 kuna kazne za sve pravne osobe, a njih ima preko 150.000 takvih vozila u Hrvatskoj, ako nemaju vatrogasni aparat. Čak i ako ga posjedujete, pitanje je hoćete li ga stići ili znati upotrijebiti na vrijeme. No problem se u ovom slučaju nalazi u mogućoj diskriminaciji pravnih osoba. U ovom konkretnom slučaju problem je taj što ili postoji tehnička analiza i procjena da postoji doista rizik od požara kod osobnih automobila, o njima govorimo, i u tom slučaju bi takvu zaštitu morala imati sva osobna vozila. Jer ne postoji nikakva logika da bi zakonodavac štitio samo osobe koje se vozile u službenim vozilima, a obične građanine, žene, djecu i tako dalje ne bi štitio. Ili postoji zapravo procjena da nema takvog rizika i onda nitko ne treba imati takvu zaštitu. Uz sami aparat tu je i trošak obveznog godišnjeg pregleda kojeg je zakonodavac također predvidio. Također sam dobio podatke koliko je meni dostupno da nijedna zemlja nije došla do odluke i zaključka da bi sva vozila to trebala imati. Što znači da je taj rizik teoretski postoji, ali on ipak možda u onoj mjeri da zapravo to vozila ne bi trebala imati, a zapravo pričamo o financijskom teretu. Ovo su pripadnici javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba. Njihova reakcija na svaku intervenciju manja je od minute, pa tako i kada su u pitanju automobili u plamenu, a svaka je pomoć dobrodošla. A svaki vatrogasni aparat može do dolaska vatrogasaca požar barem prigušiti i s time automatski smanjuje štetu na vozilu dok vatrogasci ne dođu i do kraja pogasi sami požar. Filmske eksplozije automobila vrlo su rijetke i skoro nemoguće ukoliko nije riječ o namjerno izazvanom događaju. Ukoliko se nađete u takvoj situaciji, ključno je biti smiren. Ako dođe do požara u vožnji, obavezno zaustavite auto. Ugasite motor, povucite ručnu kočnicu, jer nikad ne znate u toj svojoj brzini da li ste na nizbrdici ili niste. Osigurajte auto da auto dalje ne krene i obavezno nazovite vatrogasce. Obavezno ih nazvati na broj 193, tako da mi dobijemo informaciju i da možemo krenuti prema vama. Za sve koji se nikad nisu susreli s aparatom za gašenje požara, evo i kratkog tečaja. Aparat ima na sebi naljepnicu koja i slikovito
i opisno govori kako se aparat aktivira. Aparat se aktivira na način da se osigurač izvuče, udari po aktivacijskoj igli, pričeka sekundu dvije i onda se pritiskom na mlaznicu sredstvo za gašenje usmjeri prema požaru. Znači nikad nemojte ići niz vjetar, to jest stanite se da vam je vjetar s leđa. Spustite mlaznicu, nikad nemojte okomito, nego uvijek lagano vodoravno. Ovo je manji aparat koji služi za osobne automobile. Ovo je 3 kg praha, postoje još takvi aparati sa 1 i 2 kg praha. Oni na sebi u većini slučajeva imaju znači manometar koji mora biti kazaljka u zelenom području i znate da je aparat spreman u tom trenutku za upotrebu. Razlika u aktivaciji između ova dva aparata je što kod ovog manjeg samo izvučete osigurač i držeći pritiskom na ručicu kroz mlaznicu odmah usmjeravate. Vidite li ovaj aparat kao koristan dodatak svojoj sigurnosti bez obzira na zakone, ipak imajte na umu da su stručno osposobljene osobe ipak najbolji izbor. Studiju je inače vrlo lako i napraviti, znači da se uzme statistički broj slučajeva u zadnjih referentnih 10, 15 ili 20 godina koliko je bilo zapaljenja vozila, koliko je u tim zapaljenjima vozila sudjelovalo gašenja putem ovih aparata, znači koje mora imati svako vozilo u sebi i da se onda dobije nekakva referentna brojka da li to zapravo ima smisla ili ne. Moj zaključak je, ako ima smisla trebaju imati svi, ako nema smisla ne treba imati nitko. Ako posjedujete aparat, probajte započeti gašenje, ali na za sebe siguran način. A bitno je da mi dobijemo dojavu što prije, tako da vi započeli ili ne započeli gašenje, u što kraćem vremenu možemo doći do vas i ugasiti vaš automobil. Prije 3 dana nova Mercedesova E-klasa doživjela je svjetsku premijeru svoje kupe verzije. Već po najavama iz Stuttgarta dalo se naslutiti kako nam stiže jedna elegantna inačica nove E-klase, ovog puta sa sportskim predznakom. Poker asova napokon je kompletiran. Nakon limuzine, karavana i all-terrain softroadera, Mercedes je predstavio i kupe izvedbu nove E-klase. Automobil koji bi u svojoj garaži poželio svatko tko cijeni optimalnu kombinaciju sporta i elegancije, donosi najbolje što današnja autoindustrija može ponuditi. O dizajnu nećemo puno. Dovoljno je reći kako Mercedesi više nisu automobili za dobrostojeće ljude u kasnim srednjim ili čak umirovljeničkim godinama. Trokrake zvijezde nove generacije, vanjštinom, a posebno tehnološkim rješenjima, danas privlače i mlađu publiku, koja itekako dobro zna što će dobiti za svoj teško ili manje teško stečeni novac. A po dimenzijama, jasno je da će dobiti više nego kupci prethodne generacije. Unatoč većim gabaritima, automobil ne djeluje glomazno, jer linije su baš onakve kakve bi pravi kupe trebao imati. Doduše, stražni prozorčić malo je čudan detalj. S razvojem tehnologije, svjetla na današnjim automobilima postala su zaštitni znak svakog proizvođača, te novo bojno polje dizajnera i inženjera. Mercedes nimalo ne zaostaje za konkurencijom, te nudi novotarije po kojima ga je lako prepoznati čak i u mrklom mraku. Bilo da je riječ o već prepoznatljivim prednjim ili pak avangardnim stražnim lampama, također s LED tehnologijom i pozdravnom sekvencom pri otključavanju vozila. Unikatne rasvjete ne fali niti u kabini, a dizajnerski detalji i ukrasi te kvaliteta materijala i izrade pravi su melem za oči. Sve odiše luksuzom i tehnologijom sutrašnjice. Kupci će moći birati između 3 vrste ovjesa. Uz klasični Direct Control, tu su podešavajući Dynamic Body Control sustav, kao i Air Body Control zračni ovjes. Kako bi i vozna svojstva bila na istoj razini, Mercedesovi stručnjaci pripremili su lepezu od 4 motora, no ponuda će kasnije sigurno biti proširena. Samo jedan dizelski agregat dokaz je da i u Stuttgartu već razmišljaju o napuštanju ove tehnologije. Hoće li prazninu u ponudi popuniti hibridom ili nečim još inovativnim, još je rano za reći. No sigurno je da AMG izvedba neće izostati, baš kao ni novi 9-stupenski automatski mjenjač. To je manje više sve što za sad znamo. Ostale detalje kao i cijene pojedinih izvedbi Mercedes će objaviti uoči lansiranja na svjetsku scenu početkom sljedeće godine u Detroitu. Kada skrivite prometnu nesreću, nastalu štetu drugoj strani pokriva vaše osiguranje.
no prilikom idućeg obnavljanja police gubite bonus koji ste dotad stekli. Zato uz HOK policu obveznog osiguranja ugovorite i HOK bonus garant. Tako u slučaju nastanka štete zadržavate svoje pravo na stečeni bonus, koji u narednoj osigurateljnoj godini ostaje nepromijenjen. Zaštitite se na vrijeme i budite bez brige. Vrijeme je za ovotjedne novosti iz autoindustrije. Nakon što nas je u proteklom razdoblju zagrijavao filmićima s testiranja prototipa, Opel je napokon objavio i prvi video koji otkriva konačni izgled nove insignije Grand Sport. Fluidne, dizajnerski vrlo čiste linije zaštitni su znak automobila koji, kad govorimo o aerodinamici, predstavlja nova mjerila u klasi. Posebno dojmljivo djeluju Intellilux LED Matrix svjetla, a Opel će kupcima ponuditi i brojne druge napredne tehnologije, danas već gotovo nezaobilazne u ovoj klasi automobila. Smanjenje mase, povećanje putničkog prostora, veća udobnost i bolja vozna svojstva samo su dio poboljšanja u odnosu na prethodnu generaciju. Službenih podataka o motorizaciji još nema, no spominju se novi 8-stupenski automatski mjenjač i dorađeni FlexRide ovjes, barem kod skupljih izvedbi. Sigurno je tek da će i skuplje i jeftinije inačice imati isti obujam prtljažnika, koji će u osnovi nuditi 490 litara. Premijera nove insignije planirana je za ženevski salon u ožujku sljedeće godine. Još od predstavljanja koncepta Vision postalo je jasno da Renault namjerava vratiti u život svoju sportsku marku Alpine. Ovih dana pojavio se i službeni video kojim se najavljuje takozvani Premier Edition, njihov prvi model u novijoj povijesti, koji bi trebao dobiti oznaku A120. Kako je ova marka osnovana 1955. godine, inicijalna serija bit će prigodno proizvedena upravo u isto toliko primjeraka. Renault je već počeo sa zaprimanjem narudžbi. Sretni kupci moći će sami odabrati serijski broj svojeg automobila, a prve isporuke kreću krajem sljedeće godine. Vanjskim izgledom bit će gotovo jednak konceptu iz Ženeve, a pokretaće ga središnje postavljeni četverocilindrični turbobenzinac razvijen u radionici Renault Sporta. Službene specifikacije očekuju se početkom 2017. no barata se brojkom od 300 konja. Uz stražni pogon, zaštitni znak nekadašnjih Alpina bila su i vrhunska vozna svojstva. Novi A120 trebao bi nastaviti tradiciju, jer spominje se masa od samo 1000 kg, te ubrzanje do stotice od samo 4,5 sekunde. Od nove godine poskupljuju svi automobili, no zakonom o posebnom porezu na motorna vozila neće biti obuhvaćeni samo novi automobili, već će poskupljenje osjetiti i kupci rabljenih. Das Welt Auto, najjača i najveća mreža za prodaju rabljenih vozila u Hrvatskoj, ima rješenje. Na svojih 19 ovlaštenih prodajnih mjesta širom Hrvatske kupcima nudi više od 1000 rabljenih vozila provjerene povijesti i kilometraže, temeljito ispitanih i pregledanih od strane stručnjaka. Posebno je zanimljiva ponuda takozvanih godišnjaka, očuvanih vozila starih samo godinu dana. Das Welt Auto pripremio je i posebnu ponudu za kupnju na 3 rate bez kamata putem Porsche leasinga. Kupci prvu ratu plaćaju odmah, a ostale 2 u sljedeće 2 godine. Sva vozila imaju potvrdu o tehničkoj ispravnosti, a pokrivena su i brojnim jamstvima, poput jamstva na vozilo i njegov mogući povrat, jamstva zamjene, mobilnog jamstva ili jamstva zamjenskog vozila. Stoga, ako rabljeni automobil želite kupiti po staroj cijeni, požurite u najbližu poslovnicu Das Welt Auta. I to bi bilo sve za danas. Sljedeće subote u goste nam dolazi hrvatska legenda sporta, stoga svakako budite uz nas. I naravno, uvijek nas možete pratiti putem naših online kanala. A nikako ne zaboravite voziti pažljivo i dodatno se osigurati kako bi u vožnji uživali bez brige. Vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav!